Ako se osjećaš kao da stojiš na mjestu i ne možeš napredovati u životu, vjerovatno nedostaje jedna ključna komponenta u tvojoj strategiji za uspjeh. Na kraju ću ti pokazati kako tiho čekanje može postati tvoja najveća snaga u ostvarivanju ciljeva. Ja sam tvorac kanala Snaga uma, a sada ćemo zajedno otkriti tajnu koja će ti pomoći da prebrodiš prepreke i postigneš što želiš. Tiho čekanje nije samo pasivno sjedenje i čekanje da se stvari sami razriješe. To je aktivna odluka da se ušuti i posveti pažnju unutrašnjem glasu, da se izgraduje unutrašnja snaga i disciplina. Kada smo u stanju čekanja, naš um postaje izuzetno osjetljiv na vlastite misli, emocije i potrebe. To je zapravo stanje u kojem se možemo naučiti kontrolirati svoje reakcije i emocione ispade. Prvi korak u tihome čekanju je prepoznati vlastite limit i slabosti. To znači da moramo biti spremni priznati gdje smo slabi i gdje trebamo poboljšati. Na primjer, ako si često nervozan i uzbuđen, to može biti znak da trebaš raditi na svojoj emocionalnoj stabilnosti. Jedan od načina da to postigneš je meditacija, koja može pomoći da smiriš um i postigneš stanje mira. Drugi korak je razviti strategiju za suočavanje sa vlastitim strahovima i nelagodnostima. To znači da moramo biti spremni suočiti se sa stvarima koje nas ustručavaju ili nam čine nelagodnost. Na primjer, ako se bojiš propusta, to može biti znak da trebaš raditi na svojoj samopouzdanju. Jedan od načina da to postigneš je da se suočiš sa strahom i pokušaš ga prevladati, postojeći u njemu sve dok se ne osjećaš udobnije. Treći korak je razviti naviku pozitivnog razmišljanja i vizualizacije. To znači da moramo biti spremni zamijeniti negativne misli i emocije pozitivnim i konstruktivnim. Na primjer, ako si sklon negativnom razmišljanju, to može biti znak da trebaš raditi na svojoj mentalnoj snazi. Jedan od načina da to postigneš je da se fokusiraš na pozitivne aspekte života i da vizualiziraš svoje ciljeve kao da su već postignuti. Na kraju ću ti pokazati kako tiho čekanje može postati tvoja najveća snaga u ostvarivanju ciljeva. Tajna je u tome što tiho čekanje omogućava da se izgradi unutrašnja snaga i disciplina, da se prebrode prepreke i da se postigne što želiš. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.